Pred nama je još jedan Snow Report. Pogledajte što smo vam pripremili za danas. Posjetili smo Kranjsku goru. Frenki nas ponovno savjetuje. Kako pravilno koristiti gornji dio tijela u skijanju? Tjelesna priprema. Test Rossignol skija. Nenad će nam reći što je nutricionizam. Natko analizira drugi tjedan olimpijskih igara. Posjetili smo jedno malo slatko slovensko skijalište. Bili smo u Kranjskoj gori, pa pogledajte kako smo se proveli. Na tromeđi Italije, Austrije i Slovenije, u blizini Jesenica, smjestilo se poznato skijalište. I evo nas, došli smo u Kranjsku goru, na jedno malo slovensko skijalište. Iza mene nalazi se planina, odnosno staza Kekec. Kao što i samo ime govori, radi se o nekakvim dosta blagim stazama za početnike za školu skijanja. No, mi ćemo današnji dan iskoristiti za skijanje na jednoj malo zbiljnoj i strmijoj stazi po imenu Podkoren, gdje se odvijaju i svake godine utrke svjetskog kupa, odnosno utrka se zove Pokal Vitranj. Pa zato da ne duljimo, ajmo odmah krenuti. Za sada je potrebno odvesti se autom nekoliko minuta do Podkorena, no planovi za spajanje skijališta su već izrađeni i prvi stupovi nove žičare su već postavljeni. I evo, to je ta staza o kojoj sam vam pričala. Podkoren na vrhu starta svjetskog kupa, staza u kojoj najbolji tehničari dobivaju. Ova je staza izuzetno zahtjevna, jedna od najzahtjevnijih u svjetskom skijaškom kupu. Ima puno strmine, leda, razvedena je, sve što odgovara najboljim tehničarima. No da ne duljim, ajmo pogledat kako to izgleda iz prve ruke. Ovo je bila jedna ozbiljna i ledena strmina. Dakle, ovaj dio je početak starta svjetskog skijaškog kupa. Jedna ozbiljna strmina, kao što ste mogli primijetiti, jako je ledeno, ali to je ipak za najbolje skijaše. Nakon početne strmine uslijedio je i ravniji dio staze s nekoliko prijelomnica koje treba dobro tehnički odraditi kako bi se prenijelo dovoljno brzine za nastavak utrke. Zatim slijedi zadnji dio staze, odnosno zadnja strmina, koju treba jako dobro tehnički odraditi. Tu su noge već dosta umorne, zato pobjeđuju samo oni najspremniji. I evo, ovo je bila zadnja podkorenska strmina. Kao što ste mogli primijetiti, staza je jako zahtjevna, posebno ovaj zadnji dio, kako za natjecatelja, tako i za rekreativne skijaše. No, ako ste dobro tjelesno pripremljeni, dođite i isprobajte ju. No, Podkoren nudi i svoje blaže lice za one koji nisu baš u natjecateljskoj formi. Iva će nas, naravno, provesti i tim dijelom staze. Ako želite izbjeći ovaj crni dio Podkorena, možete sa lijeve strane proći gdje je nešto blaža i jednostavnija staza.
Evo ga, i nešto lakši dio staze, vrlo ugodan za vožnju, a ja idem sad još malo uživati. E pa nismo drugo ni očekivali. Svi skijaši znaju kako uživati na stazi koja im odgovara. Na potkorenu to stvarno i mogu dobiti. Ali oprez, staza je zahtjevna i nemojte precjenjivati svoje skijaško znanje. No čujmo što o skijalištu ima za reći naš domaćin. Da, našem smučišću imamo 11 naprav, 4 sidežnice, drugo so vličnice. Primirne so bolj za obiskovalce, v bistvu družine. Na trgu se predstavljamo kot družinsko smučišče. Na našem smučišču imamo skupno 20 km prog, kategorije modre, rdeče in črne. Največ je modrih prog, potem so rdeče in nekaj tudi črnih. Na smučišču Kranjska Gora so prisotni tudi naši partneri z gostinsko ponudbo, kjer se lahko obiskovalci malo odpočijejo in tudi okrepčajo. Pokal Vitranc imamo v Podkoranu, na sedežnici Podkoran. Smučišče Kranjska Gora vas vljudno vabi, da nas obiščete. Evo ga, i ovime završavamo naš posjet Kranjskoj Gori. Jedno krasno obiteljsko skijalište koje nudi pregršt staza od jednostavnih do evo, adrenalinske vožnje na Potkorenu, gdje možete iskusiti i pravu stazu svjetskog kupa. Zanimljivo je to što je skijalište smješteno u samom centru Kranjske Gore. Jedno krasno mjesto za uživanje, za dobru klopu i obiteljsku šetnju. A mi se vidimo na sljedećem skijalištu. Bok! Kako smo već rekli, gradić Kranjska Gora se nalazi uz skijalište. Pa kad ste završili svoj skijaški dan, praktički ste već u samom mjestu. Uz pogled na okolne planine možete se uputiti na ugodnu šetnju centrom mjesta, koje će vam ponuditi i zabavu i dobru okrepu. Treba reći da se u blizini Kranjske Gore nalazi poznata skakaonica Planica, na kojoj su postizani brojni rekordi. Ponuda suvenira na štandovima bogata je i zanimljiva. Pa kada obavite kupnju, možete još malo prošetati idiličnim uličicama i pozdraviti Kekeca. Frenki nas savjetuje što je važno pri odabiru skijaškog odijela. Kapa ili kaciga? Preporuka je kaciga. Više danas od 95% skijaša na skijaškim stazama imaju kacigu. Kad već imate kacigu, moja preporuka da imate možda ovakvu kacigu s mekanim ušima, ugodnija je za skijanje i puno bolje čujete u njoj. Za djecu do 14, na nekim skijalištima do 16 godina je kaciga obavezna. Za starije nije, ali naravno preporuka je da ju imate. Skijaško odijelo. Preporuča se da bude odijelo iz dva dijela, posebno hlače, posebno jakna. Nekadašnje odijelo ili kombinezon nije se pokazao toliko praktičan. Isto je tako vrlo važno da to odijelo bude od takvog materijala da je i za vodu i za vjetar nepropusno, a paru propusno prema van. Sad, kakvog je točno modela, kakvog nije, to će biti po vašem nahođenju. Dobro je da ima i kapuljaču, jer za vrijeme lošeg vremena, padanja snijega, jakog vjetra, sigurno će vas i kapuljača dodatno zaštititi. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti.
U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Rotacija tijela je jedna od najčešćih skijaških grešaka. Danas ćemo vam pokazati kako otkloniti tu grešku. Danas ćemo govoriti o važnosti gornjeg dijela tijela. Zašto je otklon tijela važan i čemu on služi, gledajte u nastavku. Na stazi često možemo vidjeti skijaše kako zanemaruju rad gornjim dijelom tijela. Pa tako možemo vidjeti često rotaciju na kraju zavoja, bilo da se radi o carving zavoju ili nešto kraćim i dužim zavojima. Uzroci ove greške su najčešće ili nedovoljno otklona ili pogrešan uboč štapa. Sad ću vam u praksi pokazati kako to izgleda. Rotacijom tijela prema brijegu gubimo stabilnost na donjoj skiji i produžujemo zavoj. Ako se radi o carving zavoju, postoji i velika šansa da ostanete na gornjoj skiji, izgubite balans i otkližete. Jednako tako, često možemo vidjeti rotaciju gornjeg dijela tijela koja je izazvana upadom štapa na krivi način. U ovom slučaju ruka ide za skijama što dodatno naglašava rotaciju tijela na kraju zavoja. Gornji dio tijela nam pomaže pri usmjeravanju skija kroz zavoj. Sjećate li se prijenosa težine na vanjsku skiju na početku zavoja? E pa taj prijenos težine neće biti moguć ako gornjim dijelom tijela ne napravimo otklon. Kako ćemo to najlakše objasniti? Gornji i donji dio tijela bi trebali raditi u suprotnim smjerovima. Dakle, donjim ekstremitetima guramo koljena prema brijegu, dok gornjim dijelom tijela radimo suprotan pokret, odnosno otklon od brijega. Tako ćete sigurnije skijati, a donja skija vam neće otklizavati. Sad ću vam to pokazati. Evo, i to je bio moj savjet za danas. Nađite si ugodnu stazu za vježbat, ne odustajte i uživat ćete kada uspijete. Slijedi malo drugačiji trening. Za danas smo vam pripremili suspenzijske trake.
Evo nas ponovno s vama. Za današnji trening smo vam pripremile vježbe sa suspenzijskim trakama. Vjerujem da većina vas ima to kod kuće, a ako nemate, vjerujem da svaka obližnja teretana ima. Ako ste spremni, mi smo spremni, jel' tako, Dora? Spremni smo. Mi smo se zagrijali, vi se ne zaboravite zagrijati i krenimo. Prije svakog treninga izvedite nekoliko poskoka u mjestu u trajanju od barem 10 minuta. Prva vježba sa suspenzijskim trakama biti će povlačenje potkoljenica lijevo-desno u plenku. Zakvačite noge za ove utore. Zatim podignite kukove u zrak u poziciji plenka i podvlačite noge lijevo-desno. Stisnite trbuh i gluteus se naravno. Povlačite koljena prema laktovima. Ovom vježbom aktivirat ćemo bočne mišiće trupa, što je iznimno bitno u skijanju. Njihova jakost pridonosi boljoj stabilnosti u zavoju. Napravite ukupno 10 ponavljanja. Druga vježba je jednonožno podizanje kukova. Legnete na leđa, jednu nogu postavite, odnosno petu zakvačite za traku. Zatim ispružite gornju nogu i podignite kukove. I u toj poziciji podižite kukove prvo s jednom nogom, zatim zamijenite nakon 8 ponavljanja pa sa drugom. U ovoj vježbi snažnije ćemo aktivirati mišić stražnje lože i mišić gluteusa. Petu snažno pritisnite uz podlogu kako bi lakše mogli podići kukove u zraku. Sljedeća vježba je veslanje široko i uskim hvatom. Dakle, uhvatit ćete suspenzijske trake. Postavite se u vodoravnu poziciju, malo na koso, i otvarate šake prema van. Laktovi su visoko i naizmjenično izvodite široko veslanje koje će više aktivirati lopatične mišiće i veslanje prema gore koje će više aktivirati prednju stranu ramena. Napravite ukupno 10 ponavljanja. I zadnja vježba biti će bugarski čučer. Stražnju nogu zakvačimo za unutar suspenzijskih traka. Prednju nogu postavimo prema naprijed i pokret izvodimo isključivo kukom. Spuštamo se dolje, ravnih leđa. I ovom vježbom ojačit ćemo mišiće prednje i stražnje strane natkoljenice. A posebno ćemo to učiniti malo snažnije zbog toga što se oslanjamo samo na jednu nogu. A znamo da nam je to posebno važno kada ulazimo u zavoj, jer je težina tijela najviše na vanjskoj skiji, odnosno na jednoj skiji. Ovom vježbom također utječemo i na stabilnost donjih zglobova, dakle gležnja, koljena i kuka. I možete napraviti 8 ponavljanja sa jednom nogom, zatim zamijenite i napravite 8 ponavljanja sa drugom. Ove 4 vježbe ponovite u 4 serije. Evo, to bi bilo sve od nas za danas. Dora, hvala ti. Nema na čemu. I vi dalje nastavite vježbati i gledati Snow Report. Iz Rosignola smo dobili skiju iz serije React, pa smo ju testirali. Pozdrav društvo, React skija. React klasa skija su all-terrain skije, namijenjene za skijanje po svakakvim terenima. Ne bih sad isključivo rekao da je to skija za skijanje po dubokom snijegu, hupserima, grbama ili takvim nekim terenima koji su off-piste. Međutim, ovo će se skija jako dobro snaći i na takvim terenima, ali isto tako snaći će se dobro i na stazi. Zašto? Znači, konstrukcija skije je takva da je u sredini 74 mm debljina.
Znači, dolazimo do nekih ono skija za opću namjenu između slaloma i veleslaloma. Radijus ove skije na 175 visine je 15 metara. Znači, nije slalomski, nije veleslalomski. Tehnologija koja ova skija podržava su drvena jezgra, titanal ploča za čvrstoću skije, rocker tip, mekani vrh skije i DLC tehnologija koja nam omogućava, odnosno prilagođava skiju terenu, smanje trešnju i vibracije skije. Tu tehnologiju nalazimo isto tako i u skijama puno više kategorije, Elite, Hero razreda, Hero Athlete razreda. Znači, rekao bih, skija all-terrain sa konstrukcijom i tehnologijama natjecateljske skije. Nešto je naravno mekanija. Međutim, omogućava će skijanje cijelog dana i uživanje u njoj. Iva ima Rijek 10 skiju, koju ja sad trenutno držim u rukama. U ovoj seriji imamo 10, 8, 6, 4 i 2. Naravno, kategorizirane su po tvrdoći. Geometrija u pravilu ovisi o visini skije, ali držimo se struka tu negdje oko 73 do 76. Iva, svu sreću ti želim. Evo danas nešto sasvim drugačije. Rossignol Rijek 10, skija iz rekreativne serije. Što reći? Skija je lako vodljiva, prilagođena za rekreativce, za slobodnu vožnju, za uživanje u stazi na svim terenima. Čvrsta je, dinamična, ali s njom se i nećete baš toliko umarati. Dakle, ovu skiju bi preporučila rekreativnim skijašima koji vole uživati na svim terenima i svim uvjetima na stazi, bez umaranja. Nenad će nam pojasniti što je u stvari nutricionizam. Nutricionizam je znanost o prehrani i učincima te iste prehrane na ljudsko zdravlje, a onda i na performanse u sportskoj izvedbi. Nutricionizam kao takav uzima u obzir biokemijska svojstva hrane i učinke na ljudsko zdravlje od stanične razine, pa sve do razine tkiva, organa i održavanja ljudskog zdravlja. U onom primijenjenom smislu, nutricionizam može biti i dijetoterapija, dakle, kada postoje određene strategije prehrane za određeno zdravstveno stanje, dok primarno se fokusira na prevenciju. Dakle, na primarnu prevenciju u situacijama kada želimo prevenirati, spriječiti mnoge nezarazne kronične bolesti na koje, prema znanstvenim mnogobrojnim dokazima, prehrana doista ima značajan učinak. Također, sportska prehrana je zaseban dio samog nutricionizma koji se temelji na fiziologiji sporta, fiziologiji čovjeka i kao takva ima posve drugačije principe promišljenja nego kada govorimo o općoj populaciji i ljudima koji žele prevenirati bolesti i imati bolju kvalitetu života. Iza nas je drugi tjedan olimpijskih igara u Pekingu. Utrke su bile vrlo zanimljive, no idemo pogledati kako je Natko analizirao protekli tjedan. Lijep pozdrav iz Maribora. Evo, drago mi je da sam javljam baš iz Slovenije, iz zemlje u kojoj ide čak 7 olimpijskih medalja. Do sad su Slovenci ostvarili medalje 4 u skijaškim skokovima, 2 u snowboardu, a kao šećer na kraju je došla ona Žana Kranjica u veleslalomu. Kranjic je odlično skijao drugu vožnju i preuzeo vodeću poziciju te ju zadržao do samog kraja, gdje ga je skinuo jedino vodećih prve vožnje Marko Oderman. Potpuno zasluženo novi olimpijski pobjednik, a na trećem mjestu našao se Francuz Mathieu Favre. Odličan je bio i Filip Zupčić koji je ostvario 10. mjesto. Kad gledamo slalom, opet uloga favorita je opravdana što se tiče Clemona Noela. Fantastična druga vožnja, iza njega na srebrnu medalju osvojio je Johannes Strolz iz Austrije koji je potpuno rasterećeno vozio tu utrku jer već ima zlato iz kombinacije. Na trećem mjestu našao se Sebastian Fos-Solevak, dok je isto zapažen rezultat imao Samuel Kolega sa 15. mjestom,
i vrlo značajnim bodovima za svjetski kup i za startnu poziciju. Cure su vozile brze discipline, do zlata je konačno došla Lara Gudbehrami, kažem konačno jer je do sada na prethodnim olimpijskim igrama imala 2x4. Na drugom mjestu srebrna medalja bila je Mirjam Puhner iz Austrije, dok je treća bila Michelle Gesine iz Švicarske. Kad gledamo spust, Corinne Suter fantastična je bila na utrkama prije olimpijskih igara, pokazala je da tu formu može prenijeti na važno natjecanje, osvojila je olimpijsko zlato i ostvarila sveto trojstvo, da tako kažem, skijanja, što je olimpijska medalja, olimpijsko zlato, svjetsko zlato i mali globus u toj disciplini. Druga je bila povratnica i zapravo do sada ozlijeđena Sofija Gođa, koja se uspjela vratiti, uspjela je nastupiti i ne samo nastupiti, nego je ostvariti srebro, dok na trećem mjestu je bila još jedna Talijanka, iznenađujuće, Nicole Delago. Cure su bile solidne, 22. mjesto ostvarila Ivanka Štuhec, dok je 23. bila Maruša Ferksevnik. U alpskim disciplinama ostala je samo ženska kombinacija i ostala je paralelna utrka, tako da evo o tome izvještamo u sljedećem. Vidimo se, lijep pozdrav! Završio je još jedan Snow Report. Pratite nas i dalje na društvenim mrežama i YouTube kanalu. Vidimo se, bok!